Pa lijepo iskustvo za nas na jako dobrom terenu. Recimo moramo puno bolje obraniti kontre, ovo što smo danas imali, jer nedopustivo je da na otvorenu loptu da se ne spuštamo kako treba, da nemamo povratnu trku, tako ću reći da neke situacije smo morali puno bolje braniti. Dobro iskustvo za nas, jer za ono što slijedi, a to je u Ligi prvaka, morat ćemo biti puno agresivniji, puno angažiraniji i puno bolje da branimo te neke stvari. Naravno da smo mi imali prilika, imao je Varaždin, mogu su sigurno dva gola zabiti, ali evo, mi smo bili sretniji i spretniji pa smo se uspjeli obraniti i zabili dva lijepa gola. Sad ne znam, prvo poluvrijeme ili prvi 60 minuta, ali uglavnom kad smo poveli onda smo uspjeli iskontrolirati igru, nismo više ništa dozvoljavali. Puno smo igrača iskoristili, 25, zato smo igrali 2 po 60, pošto je Varaždin ima dosta igrača i mislim da smo opet vidjeli na kraju jednu lijepu i dobru predstavu s naše i s Varaždinove strane. Ono što je vjerojatno problem, to su izostanak dvojice igrača, odnosno izlazak dvojice igrača tijekom utakmice. Filip Rekalo i Damir Zlomislić morali su napustiti igru prije nego što su to ovi htjeli. Pa ja sad ne znam da li je Filip obnovio ozljedu u zadnje lože, vidio sam već kad je protivnički igrač gurno lop pored njega da je on stao, a Zloma je osjetio neko zatezanje u kvadricepsu, pa ćemo vidjeti sutra šta to nosi ili u ponedjeljak ćemo i odvesti na snimanje u Zagreb, ali sigurno da dođe do rotacije, s obzirom da nemamo već Jakovljevića, Barišića ovdje s nama, koji su baš po vokaciji stopari, tako da smo morali kemijati, ja volim reći izmišljati, ali nema veze, opet smo nekako uspjeli privesti utakmicu kraju i nismo primili gol, što je jako važno. Najavili ste određene promjene kada je u pitanju vezna linija, dolazak novih nogometaša, Petar Sučić je već s nama, hoće li biti još novih igrača? Pa bit će pogotovo zaštićeno godište, jer moramo tu reagirati, želim da je još bolja konkurencija, neću da mi se niko uspava, drago mi je što je Sabić zabio danas gol, da je lijepo se kretao, Sučić je odigrao dobru utakmicu, naravno da će mu trebati malo vremena, ali vidjeli smo jedno potezu kod drugog gola, šta on sve zna, trebalo mi malo vremena da se opusti, ali gledamo, pratimo tržište, kao što sam rekao, radimo u tišini, tek kad igrač potpiše, onda objavimo kao što je normalno u svijetu nogometa.